Evo, hvala Juriću. Ja sve skupa lijepo pozdravljam, drago mi je da smo zajedno. Mi smo ispratili pašnik. Jučer je bila čista srida ili srijeda ili pepelnica, a danas se otvaramo Čokofest ovdje. Kažu, kad je pašnik u pitanju, da budale ili bedaki noriju svaki dan, a pametni samo na pašnik. Ali ovdje je nešto druga situacija kad se čokolada u pitanju. Čokolada svaki dan, kao i ljubav. I kažu da muškarcima i ženama kojima fali malo ljubavi moraju pojesti malo više čokolade. Prema tome vi sami se ispovjedite, ako vam fali malo ljubavi, dočinite to sa dobrom čokoladom. To ćemo moći vidjeti, hoće li gradonačelnik uzeti mali ili veći komadi čokolade? Ova 4 dana. Hvala Sanja tebi, hvala svima koji su sudjelovali u ovoj akciji. Sretan sam da ovo možemo demonstrirati. I ovo je u biti 5. put za redom uz 25 uvoznika ovdje na prekrasnom ovdje adventskoj kući, kako smo je nekada zvali. Ove godine nije bilo, ali ponovo je ovdje, ali sada u funkciji slatko. Hvala svima, hvala svih 25 uvoznika, hvala svim izlagačima, hvala svim prijateljima koji su došli u Zagreb, van Hrvatske, i vidimo se iduće godine u još boljem ugođaju i još boljem sadržaju. I ovo je sastavni dio gastro i turističke i gospodarske ponude grada Zagreba. Hvala svima koji su sudjelovali u ovome. Ove podršku daje i turistička zajednica, naš gradski ured za gospodarstvo i cijeli grad Zagreb. Hvala vam, uživajte i posjetite se slatku kavi i čokoladi. Evo, ima ovdje i bijele i crne i ja ne znam kako se ne, i mliječne. I neka ovih dana ta rapsodija čokoladna slatka krene. A u nedjelju, skoro sam zaboravio, a u nedjelju znate kaj je u nedjelju? Valentinovo. Da, budući da sam zaljubljen svaki dan, meni je nedjelja svaki dan, onda, ali ja ću ipak doći u nedjelju. Tu ćemo se sa jednim velikim srčekom provjera 3 metra, svi slikati, one koje najviše volimo. I zato povedite svoje najmilije, dođite na kavu, dođite na čokoladu i onda ćemo se svi fotkati za povijest. Hvala vam i živjeli!